Kada stavite ovaj prah na srebro, rezultat je fenomenalan. U ovom kratkom videu ću vam pokazati šta će se desiti ako namažete srebro ovim prahom. Prvo što će vam trebati je mala plastična ili staklena posuda u koju ćete dodati malo vode. Zatim ćete dodati 2 do 3 cm paste za zube i sve dobro promiješati da se pasta rastopi u vodi. Ako ste prvi puta na našem kanalu, svakako se pretplatite kako biste vidjeli svaki naš najnoviji savjet. Potpuno je besplatno. Hvala vam puno. I zadnji i najvažniji sastojak je 1 žlica bijelog praha, odnosno sode bikarbone. Sve dobro promiješajte. Pasta za zube, soda bikarbona i voda često se preporučuju za čišćenje srebra zbog svojih svojstava čišćenja. Soda bikarbona je blagi abraziv koji pomaže u uklanjanju naslaga, oksidacije i mrlja sa srebrnih predmeta. Nježno abrazivno djelovanje sode bikarbone može pomoći u poliranju površine srebra. Pasta za zube također sadrži abrazivne čestice poput kalcijevog karbonata, silicijevog dioksida ili drugih sastojaka koji također čiste srebro. Namažite ovu pastu na srebro i lagano trljajte. Nakon par minuta isperite pod vodom. Lagano obrišite suhom krpom i srebro se sjaji kao nikad prije. Ova srebrna narukvica je stara 27 godina i sada se tako lijepo sjaji da ne vjerujem svojim očima. Jako sam zadovoljan rezultatom. Dragi prijatelji, ako vam je ovaj video bio zanimljiv, podijelite ga sa svojim prijateljima. Hvala vam. Pozdrav!